Ovo su dvije najpoznatije svete knjige na cijelome svijetu. Postavio bih pitanje svima, kakve veze ima svetost sa ovim što ću vam sada predočiti? Trebao bi neko da objasni ovu naredbu u Kuranu. Ko su muslimanima ti mnogobožci koje treba ubijati? Da nisu u slučaju Balkana, to možda Srbi koji slave mnogobrojne hrišćanske svece kao da su sve sami bogovi, a i predhrišćanske kao što je na primjer Bog Vid. A da sada vidimo koga savjetuju ove knjige da se ne ubija. Primijetio sam jedan fenomen, da ljudi što manje znaju u ovim knjigama, to se više u njih zaklinju i više ih brani. Nije to u redu.